Poštovani gledatelji, dobra večer. On je vrhunski liječnik sa četiri specijalizacije i dvije subspecializacije. Jedan od vodećih svjetskih stručnjaka u svom području i sveučilišni profesor. Istodobno je i pasionirani ljubitelj povijesti i umjetnosti koji je nedavno zaokupio pozornost književne kritike i javnosti kada je njegov prvi objavljeni roman postao svojevrsni književni hit. Čas mi je zadovoljstvo, mislim svom pozdraviti profesora doktora Romana Pavića liječnika, odnedavno i romanopisca. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, gospodine Paviću, vaš nedavno objavljeni roman, evo tu ga imamo pozdrav iz Stalingrada, e, naišao je u... Čin, čin je iza, izašao u siječnju ove godine na nepodjeljeno oduševljenje i kritike i čitatelje. Odmah se našao na ljestvicama najčitanijih, najprodavanijih. Kako ste vi kao liječnik koji dnevno operira, dežura, ima ono puno, puno posla, našli vremena da napišete i roman, i to tako dobar, od čak 800 stranica? Pa evo, roman je 650 stranica. Ja osim medicine koje je moje zanimanje i zvanje i prva ljubav, od uvijek, od najranijeg doba sam volio književnost i povijest i povijest umjetnosti i osjećao sam trenutni vrhunac znanja o tome i da je to potrebno da to zabilježim da ostane jer um, sam osjećao da je to pravi trenutak kasnije možda bih zaboravio tako da uz svoje godišnje odmore uz ono kada sam mogao u slobodno vrijeme Nakon žustla, ja sam, u noći. i tako da i i išao sam ne znam raditi ujutro pa sam još do kasno pisao ako mi je nešto bilo u glavi htio sam to zabilježiti tako da je roman nastao Koliko Trajao ste je... ja pisali? A ovaj roman se pisao 2018. i 2019. godinu bio je malo opširniji kako ste vi rekli a onda u dogovoru sa glavnim urednikom i sa nakladnikom sam nešto malo opise skratio kako bi to bilo prihvatljivije čitateljima i roman je izašao u ovakvom izdanju od 650 stranica vi u romanu opisujete jedno turbulentno povijesno razdoblje od 1938. do 1951. Sudbina trojice prijatelja. I tu je puno, puno povijesnih činjenica, puno povijesnih ličnosti. Zapravo ste prave podatke i činjenice inkorporirali u tu fikciju. Pa tako je. Ja sam stvorio tri fikcionalna lika u kojem sam ugradio neke svoje biografske karakteristike, svoje interese, zanimanja. Neki više, neki manje je moj jedan je alter ego. Jedan je liječni kirurg koji je u prvom dijelu romana boravio u Londonu. Njemu sam poklonio svoj specijalistički ispit i neka svoja iskustva. Naravno, prilagodio sam to onom razdoblju 1940. godine. Drugi je akademski slikar koji je živio u Zagrebu. Treći je svećenik Franjevac Kapucin koji je boravio u Osijeku. Tako da sam se trudio znači te sve svoje interese i te ljude koje su oni susretali u tom razdoju 1938. do 1951. da budu stvarni, da e, bude originalno, da ne bude ništa od toga izmišljeno. i e, Znači ta, tvoja, ta svoja tri fikcionalna lika sam smjestio u razdoblje ovo koje ste rekli od 1938. do 1951. sa stvarnim osobama od kojih su brojni poznati javnosti gdje oni s njima razgovaraju i u tim trenucima koji su se dešavali u tom razdoblju koje je bilo izuzetno stresno u povijesti, a s tim se može vidjeti ono razdoblje recimo Zagreba, Osijeka, Londona, prije drugog svjetskog rata, tijekom i nakon drugog svjetskog rata što se zbivalo tijekom romana. Dakle, njih trojica su uh, uh, Hrvati koji se uh, s okolnosti nalaze u najvećoj bitki drugog svjetskog rata, bitci za uh, Stalingrad. Roman govori i o tom srazu pojedinca i njegovom stradanju ispred totalitarnih režima. Evo i danas smo svjedoci kako jedan na kraju krajeva totalitarni režim uh, ruši sve pred sobom. Kako vam se čini, jer se povijest ponavlja ili nešto ipak i naučimo o te povijesti? Pa naravno da je ono povijest učiteljica života, kako se to još od antičkog vremena govorilo. Ovaj roman je i značajan po tome, znači da se on, pisan je suvremeno i može se uh, interpretirati u današnje vrijeme. Znači, ta tri lika koje sam ja uh, fikcionalno stavio u roman kao jedan alter ego, uh, oni prolaze, znači sve to uh, ratište, uh, oni se nalaze zajedno u vojarni na Črnomercu, koji nisu se poznavali prije toga, odlaze u Austriju na neku obuku, šalju ih u Rusiju. Oni prolaze ovo sve područje gdje se sad vode borbe u Ukrajini. Znači ovdje imaju opisana i bitka za Harkiv i oni se nalaze u Harkivu prije nego što dolaze do Stalingrada. I ovo sve što je opisano u Stalingradu stvarno se dešavalo toga dana sa hrvatskim vojnicima koji su se tamo nalazili, jer je taj jedno poglavlje znači taj dio romana je pisan po dnevniku tih vojnika hrvata koji su se tamo tada borili e, ništa od toga nije izmišljeno jer je pisano onako kako je e, pismohrana sastavljena od e, poručnika rudolfa baričevića koji je zadnjih dana povlačenja iz Staljigrada avionom sa zadnjim zrakoplom. Znači, otišao od tamo i on je ponio tu pismo hramu. I to je jedno poglavlje romana, jedno veliko, opširno, koje je malo suhoparnije, dok ova druga koje govore prije te bitke, sve to razdoblje prije i tijekom rata i kasnije su puno lepršavija i bogatija i zanimljivija. Ali i ovo ima svoje dokumentarno utemeljenje jel, i zanimljivo je. Dakle, u romanu imate Tih povijesnih momenata e, ima i ljubavna priča, međutim ima i epizoda s golim otokom. Dakle, taj, taj e, ta drama koja se događa i nakon rata s našim junacima, koji na kraju svak na svoj način završi, pa se na kraju života ponovo sreću i evociraju te e, bure i oluje kroz koje su prošli. Tako je. E, ta tri lika znači, su zarobljena u Stalingradu. Predali su se liječnik, svećenik i akademski slikar oni završavaju u ruskom zarobljeništvu dvojica od njih su se uklopila u crvenu armiju znači ovaj liječnik i slikar dok ovaj svećenik on se vraća sa tom jednom partizanskom brigadom koja je bila sovjetska pa prelazi na jugoslavensku uh -huh. stranu on se vraća u jugoslaviju prije a oni ostaju u Rusiji. Znači ovdje imamo dosta i opisa e, muzeja, ermitaža, Puškinovog muzeja ili ovaj, e, ima i ljubavnih priča, znači između e, tih likova sa tim ruskim e, časnicama koje su bile tamo i tako to je zanimljivo. Ima ljubave i smrti, izuzetno je napeto, a oni se vraćaju, znači poslje rata njih dvojica svećenik e, ih čeka u Osijeku, oni dolaze u samostan, k njemu u posjetu i na kraju su uhapšeni pod sumnjom da su špijuni mm -hmm. informbiroa, odnosno Staljina. Na kraju završavaju e, svećenik i ovaj e, akademski slikar na Golom otoku, dok liječnik uspjeva pobjeći ranjen i on se izvlači. E, opisano je to sve detaljno. I nastavlja svoj život u Londonu. I nastavlja svoj put, dolazi do Austrije, kasnije do Londona i on također putem poznanstva sa Winstonom Churchillom koji je opisan isto u romanu koji je jedan sporedni lik zajedno sa Oskarom Nemanom Kiparom koji je boravio tada tamo, stvarni lik, kao i Churchill oni su bili jako dobri prijatelji i on pomaže jel da se ovi ljudi izvuku kasnije sa Golog otoka i kasnije u starosti se oni sreću u Londonu i nastaje ovaj roman ta priča u kojoj svako unosi svoj dio e, događaja i onoga što je doživio odvojeno od, ove druge, od ovih ostalih. Jel? Vrlo interesantno, s obzirom, kažem, da ste medicinar i to e, zaista u, u svojoj struci vrhunski, da uz... E, svu tu ogromnu količinu znanja koja je potrebna u tom poslu zapravo stižete i znati sve to i o umjetnosti i o povijesti da se to sve na taj način nekako saželi i isproducirali u romanu predlažem da pogledamo cv pa ćemo onda nastaviti razgovor što je poznato, on je već od 1991. godine dragovoljac domovinskog rata i u listopadu 1991. godine zapravo stradava i teško je ranjen prilikom spašavanja i drugih ranjenika, pri čemu je nažalost jedan i preminuo. Tako da evo i taj jedan dio njegove biografije je posebno bitan za istaknuti a ono gdje on dalje nastavlja svoj, kroz svoj studij dakle a njegov studij bio je studij na medicinskom fakultetu sveučilišta u zagrebu e, obilježava to da je bio i aktivan kao jedan možemo reći studentski predstavnik u, na razini senata sveučilišta u zagrebu Pavić, vrhunski liječnik, vrhunski kirurg, ali prije svega dobar čovjek. Osoba koja je spremna svakom pomoći e, i pacijentima drugih liječnika, dostupan svojim pacijentima 24 sata dnevno, čovjek vrhunske memorije, što je vjerojatno naučio kroz svoj studij medicine, a sa velikim interesom za povijest i povijest umjetnosti, ali ne samo da nauči i da zapamti detalje nego ih zna međusobno i povezivati i to je razlog zbog kojeg je bio sposoban uz dobro pisanje iznjedriti knjigu uh, koja se zove pozdrav iz staljingrada Na romana Pavića opoznal sam prije nekih dvije, dvije i po godine otprilike, dakle jedna zajednička poznanica me zamolila da li mogu, da, da li mi se on može javiti sa svojim rukopisom, da je počeo pisati, gospodin Pavić je poslao svoj rukopis Pozdravi Staljengrada, dakle svoj prvi roman koji je bio prilično obsežan, tako da je čekao neko vrijeme ko što to bude kod nas u izdavačkim kućama. Nije da smo se odmah bacili na knjigu, ali nakon par mjeseci kad sam stigao pročitati, roman mi se sviđao, morali smo raditi na njemu i odlučili smo ga se objaviti. Roman Pavić je pozdravim iz Stalingrada zapravo napisao jedan odličan povijesni roman, roman koji obuhvaća dosta bitno razdoblje dakle, kojima se često vraćaju sa svim ovim raspravama po Facebooku, Partizani, Ustaše i sve ostalo. Dakle, roman koji obuhvaća razdoblje od 30, od 30. godina do početka 50. godina, koji govori o tri prijatelja koji zapravo slučajno postoje prijatelji, koji su na neki način svi silovoljci koji završe u bici Stalingrada, prežive i sa različitim sudbinama, se nađu nakon 40. godina u Londonu i krenu zapravo razmatrati o čemu se tu radi. Evo tu smo uh, čuli i vašeg dugodišnjeg prijatelja, profesora Grgića, dekana u dva mandata na aferu. Međutim, zanimljivo je Sejcar Darević, koji e, komentira zapravo vas kao eto književnika da tako kažemo, romanopisca koji već ima dva romana u najavi uz ovaj koji je izdao e, i zapravo je to bilo interesantno kako su ostali kritičari i urednici osupnuti kad su konačno se primili čitanja ovog romana jer je on bio na čekanju vi ste ga poslali niste imali nikakav ni ulaz niti ste bili dio tih krugova i zapravo nije došao baš u ruke odma zapravo u uredniku i onda kad je pročitao zapravo je bio šokiran što ima u rukama. Pa evo, priča s tim je bila, ja sam znao da je to kvalitetno štivo, ja sam znao da je to dobro napisano i nisam tražio nikakve veze za objavljivanje, niti sam nikoga vukao za rukav, niti sam tražio ikakva poznanstva. Ja sam u frakturu poslao putem maila, dobio sam e, mail od glavnog urednika, od nekog poznatoga, i to je tamo bilo neko vrijeme. Nije mi se niko neki godinu dana uopće javio. Zatim sam ja kontaktirao ponovo glavnog urednika da sam poslao rukopis i onda je on se ispričao i rekao ja ću to pogledati. Pa javim vam se ubrzo. I Prošlo on je pročitao, mu je ispod radara prvi put. On je pročitao 40 stranica i onda mi se javio i rekao to je izvrsno. Nikad nisam čitao nešto da je bilo 40 stranica tako da je dobro, a da nije čitava knjiga dobra. I on je rekao za jedno mjesec i pol dana ja ću pročitati sve i onda je pročitao javio mi se i rekao da je to nadprosječno da je to jako dobro da oni žele to objaviti naravno da sam ja onih svojih 800 strana malo skratio, malo te opisano Tolstojevski što je bilo prostora. Recimo. Prava epopeja, radi mir. Evo, i, ovaj, I onda je roman evo, ugledao svjetlo dana. Dakle, osim književnog talenta koji ste evo, sad potvrdili u svojim 50-im, nakon jedne fantastične medicinske karijere koja i danas traje, vi ste zapravo i veliki ekspert u, u svojoj e, struci. Dakle, e, prije svega područje ruke, šake, zglobova, laktova, dakle, traumatologija, je li tako, ako sam dobro... A ja sam, inače, po specijalizaciji kirurg, subspecijalist traumatologi, subspecijalist plastični kirurg, a još sam i također imam i specijalizaciju iz ortopedije i traumatologije uh -huh. i uh, hitne medicine. Pročelnik sam zavoda za kirurgiju šake u klinici za traumatologiju uh, u okviru KBC-a sestre Milosrnice, a taj zavod za kirurgiju šake se ne bavi samo šakom, on se bavi laktom, podlakticom, ručnim zglobom, šakom, gležnjem i stopalom. I ne samo traumom, nego i bolestima koje mogu biti stečene ili urođene, ozljedama, ne znam, tetiva, živaca, rekonstrukcijskom isto kirurgijom. Znači radi se i traumatologija, i ortopedija, i ovaj, rekonstrukcijska kirurgija, i ne samo šake, nego i ovih drugih dijelova koje sam naveo. Vi ste priznati stručnjak u svjetskim razmjerima radili ste i školovali ste se na mnogim svjetskim sveučilištima i predavali prije svega u Sjedinjenim američkim državama. Dakle, to je jedna sasvim druga razina i medicine i, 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 ekonomije. Kako to da niste ostali tamo, imali ste ponuda, nego ste ipak htjeli biti u Hrvatskoj? Pa ja sam za Hrvatsku vezan. Imao sam ponuda i poslije ovaj, Sjedinjenih američkih država. Imao sam ponuda i u Italiji, u Austriju, i u Austriji, i u Njemačkoj nisam e, želio otići iz amerike sam se vratio jer je hrvatska moja domovina ja sam se i kao dragovoljac ovdje borio i bio sam ranjen i ne gledam sve samo kroz materijalnu korist i samo kroz novce naravno da je to drugi način života ali u hrvatskoj se u medicini može isto tako puno ostvariti i nije više ovo danas srednji vijek tako da operirati svi mogu i svi znaju ako žele e, bitno je samo jel da e, da se prati, jel, ti suvremeni standardi. Ja sam naravno tijekom svoje karijere objavljivao znanstvene radove diljem svijeta. Imam samo u Američkoj nacionalnoj sveučilišnoj biblioteci 46 radova koji su većina objavljeni ili u Americi ili na Oxfordu. Tako da e, znaju onda u svijetu kada vide što si ti objavio i što radiš, onda znaju da i nije ni njima lako objaviti mm -hmm. u takvim časopisima, tako da je sasvim sve jedno odakle si ti, bitno je kako radiš i kakav je to kvalitet. Jel? Jedna od vaših uh, onako uh, velikih uh, transplantacija je krnih žila kod traume s nogu na ruke. Dakle, uspjeli ste mm transplantirati krvne žile sa, sa nogu na ruke i to je sve fun, funkcioniralo savršeno i to je proglašeno da je jedna od najboljih takvih transplantacija u ratnoj kirurgiji. Koga ste konkretno? Ja sam, to je ovako bilo točno, to je bio mladić koji je bio profesionalni vojnik koji je bio izuzetno visok, 29 godina star. On je imao ozljedu nadlaktice gdje je njemu stranica vojnog kamiona zdrobila nadlakticu. Imao je veliki defekt brahijalne arterije, znači nadlaktične. Ja sam uzeo transplantat sa noge, fe... bilo je to Venesa safene, ja sam napravio reverzni graft, spojio sam dolje to dosta ovaj, na onim mjestima gdje je ozljeđeno i to je dobro funkcioniralo. Nakon pet godina mhm. sam napravio CT angiografiju gdje se vidi kako je to dobar protok. A taj mladić je u međuvremenu bio ovaj, i u Afganistanu u okviru ne Nakon znam, te operacije, tako, da. Niko to nije znao šta je njemu rađeno, a da nije takav zahvat napravljen, on bi izgubio ruku. I on se meni još dan danas javlja i ono, javio mi se, sjećam se godinu dana nakon operacije, da isti taj dan kad sam ga operirao dobio sina i tako. Tako Aha. da je to jedan dobar odnos uh, i s tim pacijentom. A poslije je to izašlo i u literaturi, a bilo je i na svjetskom kongresu prikazano gdje su spoređivali sa tim nekim velikim zahvatima kod tih ratnih trauma. Aha. Tako da je ovo jedno od najvećih takvi koje je opisano. Aha. Međutim, vi ste rat vidjeli ne samo u operacijalnoj sali kao kirur koji sanirate traume ranjenih vojnika, već i kao čovjek koji je bio dragovoljac domovinskog rata. I zapravo vi ste svoj fakultet, već ste bili na medicinskom fakultetu u Zagrebu na drugoj godini, prekinuli ste studiranje kada je počeo rat jer ste se osjećali pozvani da idete braniti svoj dom u Osijeku. A ja sam završio drugu godinu fakulteta i onda bio sam prisutan kada je onaj tank na uglu sadašnje Trpimirove, tadašnje Klajnove i Vukovarske ulice u Osijeku zdrobio onog fiču. Ja sam stajao par metara dalje na tom uglu zajedno sa svim ostalim građanima. Položio sam sve ispite druge godine fakulteta i ovaj toga dana kad sam to vidio, sam se odmah prijavio, to je bilo još 28. lipnja, čini mi se 1991. Prijavio sam se dragovoljno u zbor Narodne garde koji je tek osnovan Republike Hrvatske i za toga sam u srpnju odmah otišao kao dragovoljac. Odmah je to počelo, ne znam, u Tenju, onda je bilo, ne znam, Vukovar, Borov naselje, pa u Baranji kada je padal, pa sam se vratio opet u Tenje na prvoj liniji i to je bilo tamo žestoko, jer je u tom istom selu bio i Arkan i njegovih tamo tri tisuće dobrovoljaca iz Srbije, mi smo držali te položaje i borili se nas, nije bilo, bilo nas je puno manje e, i tako. I tog jedan sam ja stradao, bio sam ranjen, zajedno sa mojim mlađim bratom mi smo spašavali jednog našeg čovjeka koji je bio ranjen u mrtvoj zoni, znači između njihovih i naših položaja, mi smo išli po njega i kako smo se povlačili na protutenkovsku minu, smo naletjeli vozilom i... Eto, ja sam ostao čitav, imao sam rebra ozljeđena sa desne strane prsišta. Međutim, moj mlađi brat koji je vozio ostao teški invalid. Jedan od nas je poginuo na tom mjestu, a jedan je ostao bez obje noge. Tako da, to je bilo ovako dramatično i tako, jel? Gledali ste baš smrti ono? Da, ali bilo je toga dosta na ratištu je. i takvih situacija, ali opet... Kad si zajedno sa svojim, ne znam, bratom i tako, kad stradaš, onda su pričali Osijek u Osijek bolnici da im je najdramatičnija scena kad sam tamo počeo raditi, kako je brat donio brata na rukama iz stenja Ja sam bio sav crno od eksploziva, on nije bio pri svijesti i tako, a ja sam onda njima rekao, ja sam to bio. Al onda su me prepoznali, al, uh -huh. poslije, ali tako, bilo je toga, dosta i tako. Al. A zapravo ste spasili ipak život bratu, što ste imali je reakciju? Je, bilo je, tako je bilo, to je bilo teško, teška situacija. I eto, moj brat, evo, je ostao teški invalid poslije toga, ali je psihički zdrav, završio je, se, završio je veterinarski fakultet i iako kao invalid nije mogao raditi, ali ta želja on je bio dvije godine nakon ranjavanja, pune dvije godine u bolnici Iza toga to kad je Vukovar pa onda je bio poslije iz Osječke bolnice transportiran u Lovran, tamo je bio neke dvije godine, on nije mogao hodati, ali na rukama hodao po ovim, onim, za fizikalnu rehabilitaciju im pomagalima onim ručama i tako, uvježbao se koliko je mogao, tako da eto, funkcionira relativno dobro za svoje stanje. I tada, kao i sada, kao liječnik, ponekad gledate dakle, smrti, smrti u lice. Na koji način vas je taj rat i takvo iskustvo promijenilo? Kakve sad imate, recimo, reminiscencije na to dobro? A čujte, Naravno da je to jedna prekretnica u životu svakoga tko je tamo bio. Znači čovjek, velika je razlika da li ste vi na ratištu, na prvoj liniji ili ste sjedili negdje u, u gradu daleko od bojišnice gdje niste to ni iskusili, ali mm -hmm. to je velika razlika. Dosta ljudi to psihički promijeni, ja hvala bogu nemam nekih teških posljedica poslije toga nisam ni imao nešto je bilo ono prvo vrijeme kad sam se vratio na studij da nisam hodao po onom gdje nije asfaltirano, jer sam čito vrijeme bio na minskim poljima uh -huh. i tako trebalo se, se se malo, po travi. trebalo se malo prilagoditi jer znate vi ste u sasvim jednom drugom svijetu uh, Onda sjećam se kad sam bio na ratištu, što je meni bilo smiješno ono kako sam se bojao za ispite na fakultetu, kako ću proći, jer tamo sam ono morao se boriti da ostanem živ do večeri, odnosno od večeri do jutra i onda vidiš koliko je to sve u ovom normalnom civiliziranom životu u stvari beznačajno i smiješno kada se nađeš u situaciji gdje svakog treba možeš umrijeti, gdje tisuću projektila dnevno na tebe ispale gdje ti ako promoliš glavu gdje nije zaštićeno od zida će te snajperski metak pogoditi, tako da eto, to je velika škola i čovjek izađe čvrsto tamo, a naravno i stekne neko samopouzdanje i neko strpljenje u odnosu Aha. na komunikaciju sa ljudima koji to nisu iskusili. Da, i onda ste se kasnije vratili na fakultet, prošetali ste, više ste niste bojali ispita. Pa ja kad sam se vratio na fakultet, bio sam izvrstan student, imao sam visoki prosjek, bio sam sretan da mogu sjediti i učiti, nije mi bilo ništa teško, poslije sam dobio ponudu da radim u Americi i tako, mislim, to je Nažalost, jedno iskustvo koje je teško, ali iz svega tog zla čovjek treba pokušati izvući ono pozitivno koliko god može i to iskoristiti u daljem životu. Mm -hmm. e, osim strasti e, e, za umjetnost, e, za medicinu, e, jednako ste predani e, povijesti umjetnosti. E, imate jednu od najvećih zapravo zbirki e, u Hrvatskoj, kada ste otkrili tu životnu okupaciju uz medicinu, pa ratovanje, pa učenje, pa specializacije, kada ste shvatili da je to ovaj slike, e, slikarstvo, kiparstvo i to prve polovine 20. stoljeća je ono što vas jako isto tako okupira. Pa evo, vidite, ja sam ono od osnovne i od srednje škole, ja sam bio uvijek impresioniran sa e, dijelima još od one renesanse, to sam volio gledati, promatrati, čitati o tome. To me uvijek zanimalo. Nisam imao financijskih mogućnosti da si to priuštim. Tek kad sam sad u kasnijoj dobi to uz posljednjih 10 do 15 godina recimo mogao koliko toliko, onda sam iskoristio to svoje znanje koje sam i vrijeme koje sam uložio u to godinama proučavajući tu umjetnost koja mi je bila dostupna i tako imam ja u zbirci i nešto iz suvremene umjetnosti, mhm. ono recimo poslije drugog svjetskog rata 50. i 60. -tih, ali većina umjetnina i slika i skulptura je od recimo kraja 19. stoljeća pa do recimo drugog svjetskog rata gdje mi imamo tu uh, one velike naše i slikare i kipare. Tako ja mm -hmm. sam uh, dosta o tome znao pa sam to iskoristio. Uh, dosta tih umjetnina sam iz inozemstva kupio i donio u Hrvatsku. Mm -hmm. Tako da gledao sam to kao mogućnost uh -huh. da... Evo, gledamo neke od tih umjetnina. Ovo je što? Ovo je Anka Krizmanić koja je slikala 912. kada je imala 16 godina. To je Zagreb, eh, pogled sa na Jurijevsku ulicu i kapelu. To je uh -huh. znači djevojčica 16 godina stara slikala kad je Zagreb dobio struju u mraku pogled. Jel? Uh -huh. Iza toga je otišla na Akademiju Dresden 913. Tamo je živjela i svojim Otto Dixom, poznatim njemačkim ekspresionistom. A ovo je ovako el, uh -huh. slika koju ste nasumično odabrali. Da, da, da vidimo da. A, evo. Ovo je inače Vlado Kristol, e, hrvatski umjetnik e, nakon Drugog svjetskog rata, velika je slika iz Njemačke, ona prikazuje scenu u kazalištu. Aha. Ona je naslika sedamdeset dva devetsto sedamdeset ona prije bilo devetsto uh -huh. dvanaest poku... e ova slika je vrlo, vrlo interesantna. Ona ima jednu jako zanimljivu priču pa nam ispričajte ovo je jedna od najpoznatijih slika koje je napravio veliki hrvatski slikar Vladimir Becić. On je bio izvjestitelj za francuske novine za vrijeme Prvog svjetskog rata u štabu tadašnjeg srpskog kralja Petra I. Karadžorđevića. Tu je bio njegov sin regent Aleksandar. Becić je znači izvještavao za francuske novine i kako su se oni pred njemačkom vojskom i austrougarskom vojskom povlačili skroz prema Albaniji. Becić je napravio jednu fotografiju u Jankovoj klisuri, to je u blizini Kruševca, kralja kojega vuku na kolima volovi i onda je to poslije toga pošto je ta slika obišla, fotografija obišla cijeli svijet, izašla je za novu godinu, 1916. šesnaest naslovnici paričkih novina koja je bilo u ogromnoj distribuciji pa je, sve te zemlje antante su to vidjele, to je korišteno kao propaganda. Čak je američki režisar John Ford rekao ta jedna slika priča cijeli film. Naravno, kad su oni došli do krfa, Becić, koji je bio inače Hrvat, ali je bio kao za francuske novine, je napravio jednu skicu u akvarelu, onda je došao u Nicu, tamo je radio ulje na platnu i ovo ulje na platnu prikazuje malo, naravno, umjetnički dodano, jel? gdje su tu jaki volovi koji vuku e, i tako pokazuje jednu impresivnu sliku uh, koja je izuzetno velik interes pobudila uh, kada je izložena na retrospektivi Vladimira Becića u Klovićevim dvorima, ali se nije za nju znalo. Uh -huh. A gdje ste da, vi nabavili? Pa ja sam je kupio. To je bilo isto više višemjesečni ovaj uh, više pregovor i oko toga sliku je donio jedan poznati hrvatski uh, kolekcionar iz Francuske, iz Nice koliko se mm -hmm. ja čuo, jel, pa je onda prodano jednom drugome, tako da ja sam... Mm -hmm. Ali vi se to. snalazite u tom svijetu umjetnina pa i znate znam. puno o tome, puno tih anegdota o tim umjetnicima, o njihovim životima. To je fascinantno kada čovjek s vama razgovara pa znate te nekakve stvari gdje je ko putovao, kako je otišao, vratio se, sve ste to proučili. Pa čujte, ja sam, kada sam i kupovao te slike, dosta sam i dokumentacije dobio, fotografija, pisama, recimo od Ljube Babića, osobnih pisama, recimo supruzi od književnika Milana Begovića, ali imam portret Milana Begovića koji je 1924. radio Ljubo Babić kao i Krležu koje se nalazi u Modernoj galeriji, isto 1924. Ali oni su bili međusobno svi vjenčani kumovi Krleža, to je priča, Krleža i Babić Begoviću i tako jedan drugome ono, trećemu. Tako da to poslije oni e, nisu bili dobri. Došli su u ta ratna vremena Krleža gdje su bili p... na drugim stranama. Kako Krleža, ne, Krleža se sukobio negdje početkom 20. godina e, kada je Gavela i Ljubo Babić radili scenografiju za njegovu Golgotu u kazalištu i onda je Krleža bio ljut da oni nisu njega kontaktirali, uključili u to i on je prekinio kontakt s njima da bi kasnije, godinama se Babić i Krleža nisu vidjeli, da bi 45. pošto je Babić bio uhapšen jer je on bio tvorac ne znam, nekog znakovlja o NDH povelja novaca i tako dalje, koji je on kao to jedan kipar, slikar, kao vrhunski umjetnik i povjesničar umjetnosti, jednostavno to nije mogao to odbiti. Jel? Mm -hmm. Krleža je onda urgirao kod Tita da ga se pusti četrdeset 1945. je on nakon nekog kraćeg vremena u zatvor pušten. Iako, kaže, godinama se nisu vidjeli. Dok Begović koji je bio najizvođeniji e, hrvatski književnik u svijetu, jer onog svijeta za koje je on napisao libreto je tijekom e, postojanja Trećeg rajha bio izuzetno popularan. Izvođen je u kazalištima u Minhenu, Berlinu, u Frankfurtu i to je ono po 500 izvedbi je bilo. Čak su Njemci forsirali da on postane, ne znam, intendant Hrvatskog narodnog kazališta, pa čak i u Njemačkoj ima ponude. On poslije rata nije baš dobro prošao. On je krležu uveo u kazalište, bio je 17 godina stariji od njega, ali postojao tu neki sukob. Kasnije makar su bili vjenčani kumovi i tako da Mm -hmm. Milan Begović, koji je isto veliki književnik, nije dobro završio poslije rata. A niti je Krleža za njega intervenirao? Za njega nije cita. intervenirao, intervenirao je za Ljubu Babića, mm -hmm. intervenirao, makar nisu od 20. godina kontaktirali. Da. I sve te anegdote se prepliču i kroz taj vaš roman, što je interesantno. Vi pišete te u tim minijaturama, u tim digresijama, zapravo pričate i takve priče. Pa puno se u romanu može saznati onih podataka i činjenica koje su istinite, a nisu nikada objavljene. Ima stvari, naravno, koje su i objavljene. Puno se može naučiti tu i o, e, osim o Ljubi Babiću, čiji sam ja, recimo, psihološki profil, čitajući sve ono što je on napisao, ta neka dijela i neke privatne te bilješke koje imam, napravi isto tako i Meštrovića, tako i Antuna Motiku, e, Jozu Kljakovića, te velike slikare, recimo Kljaković je radio freske. On je bio najveći fresko slikar u svijetu. U tom razdoblju on je radio tu crkvu Svetog Marka na Gornjem gradu, ali isto tako i Svetog Jeronima u Rimu. Ljubo Babić isto dobio Grand Prix za scenografiju u Parizu kao najbolji scenograf na svijetu. Kljaković za fresko slikarstvo. Znači to su veliki hrvatski umjetnici o kojima se ne zna baš toliko puno, a koji su bili svjetskog značaja i mislim da bi to trebalo istaknuti. U ovom romanu je pokazano dosta i o tim ljudima. Sve ono što sam napisao, o njima sam trudio se da bude originalno i stvarno, a to sam isprepleo sa fikcionalnom pričom da bi imalo radnju i sa tim svojim likovima u koje sam ugradio sebe da bi to što bolje prikazao. Dakle, imate ta tri alter ega liječnika, slikara I svečenika. i svečenika. I ta vaša, vi ste stručnjak za teologiju, ali tako? A nisam, ste... ne, nisam. Ja sam uvijek volio to, ovaj... Recimo, ovi uh, svi redovnici koji su prikazani u knjizi u tom razvoju 1938. do 1951. su se stvarno nalazili tada u tom kapucinskom samcu. i Stepinca. Stepinac je tu jedan od sporednih likova. Ja sam proučio detaljno uh, Stepinčeve uh, propovjedi, sve i tako. Oni su uglavnom po prikazani u pozitivnom svijetu. Znači ja nisam ništa ružno pisao, niti sam imao šta i trudio sam se da to bude što realnije. Jer postao je jedan slikar u Zagrebu, on se zvao, e, o, zvao se Oskar e, Jelačić, plemeniti Jelačić ili Bužimski, koji je bio amaterski slikar, bio je zarobljen e, u Austrougarskoj vojsci je bio poručnik, zarobljen je bio na ruskom ratištu u Prvom svjetskom ratu. On je prešao u te uh, dobrovoljačke trupe koje su se tada formirale u okviru ruske vojske i to je bilo ovaj to su bili kao pod srpske dobrovoljačke trupe i on je 1915. radio portret ruskog cara Nikolaja Romanova II. u Odesi kada je došao obilaziti vojne trupe. I on je napravio portret. Znači, to je Hrvat koji je odavde, iz Zagreba, radio je portret ruskog cara. U Odesi. U Odesi. Ta, postoji fotografija toga, nema slike. Ta isti čovjek kad se vratio poslije u Kraljevinu, tadašnju SHS, je radio portret kralja Aleksandre, kraljice Marije. On je radio portret kardinala Stepinca 1934. kada je Stepinac postao nadbiskup u Baueru, pomoćni biskup, biskup Koadžutor. E, I to je jedini taj portret koji je stvarno Stepinca neko portretirao. Taj se portret nalazi gore u kaptolu, na kaptolu. U, u ovom dijelu kod nadbiskupa znači e, iza toga je on radio portret vlatka mačeka kada je postao potpredsjednik vlade kraljevine jugoslavije tadašnje a isto tako je taj čovjek radio portret josipa broza tita uh -huh. isti čovjek on je radio Od i svi... cara do tita. Tako je. i on je radio i ove rektore u zagrebačkom rektoratu ovi kažu kako ti to znaš pa ja kažem ja imam taj portret josipa broza tita kod kuće. Aha. Imao sam i e, portret zapovjednika vojske NDH, e, Matije Čanića, koji on isto radio. Znači, on je bio profesionalni portretista, Aha. on je završio neko školovanje u Beću e, i radio je vrhunski portrete tih poznatih ljudi. Ali kako dođete do tih e, sledova, do tih priča, ko, u tom jednom velikom razdoblju? E, to je nevjerojatno, to ste po arhivima po cijele A, dane. Čujte, ono, čovjek treba, e, ono, kako je rekao Gete, da bi vidio trebaš znati znači trebaš imati znanje nešto malo prirodne sklonosti I tako ja se tijekom godina ono sam dosta toga naučio tako da sam i taj povijesni dio ovo što se tiče same povijesti i umjetnosti uklopio a naravno u mom romanu ima i o medicini ono što je moja prva životna ljubav što se tiče struke ali naravno nisam želio da bude previše opterećujuće sa, sa tom medicinskom terminologijom pojmovima i tako dalje tako da tu ima i nekih opisa operacije kao što sam rekao ja sam svoj specijalistički ispit koji je bio 2001. iz kirurgije ugradio svom liku devetsto uh -huh. u londonu prilagodio sam tom razdoblju medicine ali evo tako da mislim da bi roman bio zanimljiv mora imati i onu ljubavnu priču mm -hmm. ima i toga dosta ima i ljubavi i smrti tako mm -hmm. da ima sve ono što bi roman trebao i dobru karakterizaciju lipovali. čitala sam da jedan od kritičara kada je uzeo roman ruke bio osupnut kada je počeo čitati dijelove o kirurgiji nije mogao vjerovati da jedan pisac književnik toliko zna i stručnog znanja nije zapravo znao da ste vi i profesionalni kirurg, vrhunski liječnik. I onda je tek bio kasnije iznenađen kad je shvatio zapravo ko stoji iza tog romana. Dakle, evo, medicina, umjetnost, književnost. Koliko traje vaš radni dan? Koji je to vaš nekakav životni postulat koji vas na neki način motivira da eto, toliko se dajete u sve to? A čujte, ja sam roman znači, pisao tijekom svojih godišnjih odmora, dok drugi ljudi ne znam, idu na ljetovanja, zimovanja, dok drugi ljudi gledaju nogometne utakmice, ja sam to vrijeme koje je uloženo, uložio recimo pisanje tog romana. Naravno da sam ja svoj posao odre, odrađivao i maksimalno davao koliko sam mogao od sebe na poslu, zato i trajalo to pisanje malo duže vremena. Jer evo ja sam počeo isto sad nešto pisati a u dva tjedna sam napisao deset stranica. Jer jednostavno, makar sam i par dana godišnjeg odmora uzeo, jer jednostavno fizički ne stigneš. Ali opet e, imam nešto u glavi, želim to zabilježiti, znam što budem kasnije stariji, da će mi biti žao jer je vrijeme za to prošlo. Mm -hmm. Tako da treba, eto, mislim, naravno da čovjek koji tako radi ne može baš puno spavati, ali ja sam inače takav mm -hmm. po prirodi hiperaktivan, pa barem onda da to iskoristim za nešto mm -hmm. korisno. Jel? Znači ne spavate puno. Koliko vam pa je puno. dosta sna? A ne znam, ja bih volio spavati duže, ali uvijek je to par sati, ono, tako mm -hmm. da i zbog posla, vidite, i stresan je posao. Ja jako brinem i za te svoje bolesnike, e, razmišljam i o tim operacijama, brinem za njih, e, i tako, imate onda i te neke međuljudske odnose u kojima vi morate suzdržati sebe i tako dalje, funkcionirati kako treba. A usto još i ove svoje neke hobije koji, ono, kad postanu ozbiljna stvar, onda više nisu hobi, nego zahtjeva puno više vremena i energije. Ali evo, sve se to stigne ako se hoće, ako se vrijeme dobro rasporedi. Da. E, rekli ste da ne volite da vas se titulira kolekcionarom, jer da zapravo te slike niste skupljali i kupovali da bi imali svoju kolekciju, već da biste je vratili u Hrvatsku i da smatrate da ta umjetnost hrvatskih slikara treba biti tu gdje je najbolje i valorizirana. Pa ja uvijek ako vidim da nešto mogu kupiti vani, evo sad isto neku sliku baš pregovaram, pa čekam iz te druge države da oni dobiju dozvole, pa mora se navesti na adresi na kojoj će biti. Naravno, ti ljudi moraju biti zadovoljni koliko ćete vi njima platiti, ali dosta ih tih umjetnina je bilo koje sam ja kupio vani. Bilo je i u Londonu i Engleskoj nekoliko da je kupljeno. Bilo je u Njemačkoj, bilo je ovaj, i u Austriji, i tako, ono, i iz Slovenije, iz nekih drugih zemalja, ali naravno da je ovaj, to bilo meni primarno, a sad kolekcionar, ja nisam ono neki trgovački tip. Znači da ja kupujem jednu sliku pa onda drugom to preprodajem da bi nešto zaradio. Ja mm -hmm. više volim umjetnost puno više nego novac. Znači novac je jedan šareni papir. Tako da ja nikada sliku koja, koju ja uspijem kupiti, makar se dosta i odreknem i možda i radim maksimalno i najviše za to, mm -hmm. ne preprodajem. Mm -hmm. Ne preprodajem nego ostavljam sebi, E, volim to gledati, volim o tome razmišljati, jednostavno me to nadopunjuje i tako jel? Mislim da je to ona prava vrijednost. Jel? To nije materijalno, ali to je samo recimo slika na platnu, tako da ima jednu tu duhovnu kvalitetu. Jel? E, predlažem sada da napravimo malu pauzu, pogledat ćemo našu rubriku e, Dvogled, da čujemo kako vaši prijatelji vide tu vašu kako bi rekla svestranost i višedimenzionalnost evo pa ćemo nastaviti razgovor roman je stariji brat moj s kojim sam proveo djetinstvo. uvijek je bilo malo nezgodno to što smo mi boksačevi sinovi pa smo se cijeli život morali dokazivati u sportu tako i u školi uvijek je bio izvrstan on je nosio onu frizuru na jež, slušali smo modernu glazbu. Iako smo bavili se i klasičnom glazbom, uvijek je bila neka širina. Ja sam rekao njemu koja je sad sljedeća tvoja stepenica, zato što je on uvijek težio nečem. Kad je studirao znanost, pa učenje, pa onda je bilo ovaj sport više. Onda se počeo sa kupljanjem baviti umjetnina, od ordenja, znakovlja, hrvatskog, svjetskog do kulturnih, nekih e, povijesnih e, slika. Nije se ništa promijenio posebno, samo što je napredovao u znanosti, napredovao je umjetnosti, napredovao je u znanju. Romana sam upoznala 2011. godine. Došao je raditi kod nas na Kliniku za traumatologiju kao pročelnik Zavoda za kirurgiju šake. Dosta je autoritativno djelovao, a sam tijekom službene suradnje vidjela da je zapravo jedan jako dobar čovjek, a ponekad zna biti i dosta duhovit, što na prvu ruku možda čovjek ne bi rekao. Sve pacijente jednako gleda, gleda ih kao osobe, a ne kao dio tijela koji treba posložiti. Ima široko područje interesa, osim medicine koja mu je prvi interes. Jako ga zanima povijest, povijest umjetnosti, književnost, sport, glazba, jazz prvenstveno, a to ga čini možda malo drugačijim od prosječnog čovjeka. Kad čujem ime Roman, prvo što mi padne na pamet je brat. Njegov roman Pozdrav stanje Stalingrada. Kada bi ga morala opisati samo jednom riječu, to bi bio multitalent. Sve strane. Divim se njegovoj impresivnoj biografiji. Njegovoj kolekciji slika i umjetnina. Zna živcirati kada pokušava objasniti detaljno povijest umjetnina ili slika. Kada je jako nestrpljiv, za svoje pacijente, treba se biti odmah i sad, nema ne, nema ne mogu, niti budemo sutra. Medicinu je za svoj poziv odabrao još u vrtiću. Ne čudi me, ne. Jer je po karakteru pravi kirurg. Ono što u poslu ima, drugi nemaju, je predanost, 100% posvećenost pacijentima. Sve radi brzo, ali ne površno. Doživljava pacijenta kao kompletnu osobu, imaju njegov broj telefona i mogu do njega doći uvijek. Najveća zanimljivost u Romanu je da obožava čokoladu i coca i da smo znali često jesti za večeru kruha čokolade u studentskom domu. Buduća je Slavonac, voli fiš jesti. Kada bi mogao odabrati povijesno razdoblje koji bi proveo godinu dana svoga života, mislim da bi to bilo rimsko carstvo. To bi bila sredina 90-ih, nakon fakulteta, početak karijere, obitelj. Zato što bi u njemu se našao sigurno u liku Cezara. On ne bi htio biti nikakva povijesna ličnost, samo on. Domovinski rat bio mu je najvažnija stvar u tom trenutku u životu. Danas na to gleda s ponosom. Njegova knjiga Pozdrav iz Stalingrada odraze njegove slojevitosti, slojevite ličnosti koja se u različitim dijelovima života pokazivala u različitim smjerovima. On je u ta tri fiktivna lika stavio svoj karakter kirurga, umjetnosti i duhovnosti. U životu mu je najveća strast kolekcionarstvo i umjetnost. Medicina. Za deset godina vidim ga sigurno u struci, u rektoratu ili tako nešto. Kao kirurga koja još uvijek radi voli svoj posao, skuplja umjetnine i možda ima neki svoj stalni postav zbirke i piše i dalje knjige. Roman je u svom filmu, taj film bi se zvao My Way. Film se zove Samo naprijed. Glumio bi ga Bruce Lee. Teško pitanje, ali evo, Bruce se. Posljednja rečenica u tom filmu bila bi... Ključ besmrtnosti je živjeti život vrijedan sjećanja. Kada je čovjek produhovljen, ne boji se ničega. Evo, gospodine Paviću, vaši bližnji vas zapravo vide kao jednog onako renesansnog čovjeka kojeg zanimaju zaista različite stvari. S jedne strane nešto jako egzaktno, onako životno kao što je medicina, s druge strane umjetnost... Um, koliko imate vremena u životu za jedan običan život, za neke svakodnevne stvari ili ste uvijek zapravo posvećeni tim velikim idejama i temama? Pa evo što sad vrijeme, od kako je ova knjiga izašla, e, nemam baš puno vremena, jer mislim stalno je to aktualno i e, non stop pratim što se s tim zbiva. Jel? Mm -hmm. e, a inače sam imao više vremena, sad evo, Kažem, čovjek treba malo odvojiti vremena iza sebe, ali kažem, ja sam bio sretan što mogu ta neka svoja razmišljanja i te neke osjećaje zabilježiti i vidim u tome isto zadovoljstvo. Jel? Rekli ste, kad ste počeli pisati roman, da niste zapravo bili vješti kao na kompjuteru sa tim formatom pisanja romana, da ste to sve naučili zapravo zahvaljujući tim 800 stranica teksta. A tako je da nisam, ja nisam ni te struke, tako da, a nisam niti književno završio, tako da e, sve što počnete raditi u početku je teško, ali naravno da sam ja se naučio kroz to. Tako da je ovo drugo kasnije što sam pisao je puno brže i lakše bilo. Ali evo, želja je bila velika da se to ostvari i dogodi ovaj roman tako da sve svoje snage i svu svoju energiju sam u to usmjerio. Evo, znači, tri romana su već napisana, čekamo da izađu sljedeća dva. Što možemo očekivati od vas u budućnosti? Pa evo, ja se nadam da će to izaći, ali to će nakladnik odlučiti kada. Malo treba vremena proći da jedna knjiga ne uništi drugu, da ne bude takozvani kanibalizam između, nego da knjiga zaživi, a onda kad bude vrijeme, meni se ne žuri, ja imam vremena, nije moj, ne živim od toga. Znači, tako da kad bude, bude a ja vjerujem da ću još napisati nešto od književih dijela. Imam u glavi još jedan ili dva romana, to ću vidjeti. Nešto sam sad počeo, ali vidjet ćemo kako će to ići. A naravno dalje u okviru struke raditi i kao i do sad. Jel, vidjet ćemo za što svoje život nosi. Tako je. Evo, gospodine Paviću, hvala vam na ovom interesantnom, inspirativnom razgovoru. Zaista jedna onako priča neobična o vrhunskom liječniku koji evo ima afinitet i za književnost i to radi i stvara književnost odnosno ljubitelj umjetnosti zaista je interesantno hvala vam puno na gostovanju emisiju u svom filmu hvala vama na pozivu i bilo mi je jako ugodno u vašem studiju hvala Hvala vam, vam. poštovani gledatelji pratili ste emisiju u svom filmu naš gost je bio profesor dr roman pavić odnedavno i romanopisac budite s nama ponovno u utorak u isto vrijeme Srdačan pozdrav